Ovo je svakodnevna slika sa ulica jedne od šumom najbogatijih općina u Bosni i Hercegovini. Kamioni svakodnevno odvoze balvane, šume polako nestaje, a to i tekako ima uticaj na život, ističu mještani. Šume sajskoše, putevi nam odoše, voda nam oda i nemamo od toga ništa sutra da kad dođe kraj mi nećemo moći ovdje opstati, nećemo moći živjeti. Od ukupne eksploatacije šume u ovom kantonu gotovo polovina je posječena u Bosanskom Petrovcu i pored toga niko iz ove općine nije u upravljačkim strukturama kantonalnog šumskog preduzeća, a godišnja naknada koju Bosanski Petrovac od njih dobija iznosi svega 1%. Svojom je odlukom Ustavni sud potvrdio ono što se godinama zna. Bosanski Petrovac je diskriminiran u pogledu zaštite i brige o njegovim šumskim bogatstvima, zastupljenosti u upravljačkim strukturama kantonalnih šumskih preduzeća i institucija, kao i u pogledu raspodjele prihoda ostvarenih od sječe šume na njenoj teritoriji. O kojem stepenu diskriminacije je riječ najvidljivije je iz primjera susjedne općine Petrovac-Drinić u Republici Srpskoj. To je zakon šuma Republike Srpske. Za 80.000 kubika on dobiju preko 800.000 maraka za godinu dana. To govorimo za 15. godinu konkretno. Rekli ste konkretno, to je konkretno. A konkretno što se nas tiče, mi za 188.000 kubika, znači duplo više sječene mase, dobijemo 300.000. Problem je i što od 2009. godine zakon o šumama na nivou Federacije Bosne i Hercegovine ne postoji, a nadležnost je data kantonima. Prema riječima načelnika općine Bosanski Petrovac, od svih kantona najveća je diskriminacija upravo u ovom. Vi ste vidjeli drskost kada je dijeljeno, 1,2 miliona od dobiti. Da ni jedan jedini fenik nije dat Petrovcu. Ja očekujem da će Skupština Unsko-Sanskog kantona u narednom periodu, upravo vodeći se odlukom Ustavnog suda, prilagoditi svoje odredbe zakonu šuma, jer u krajnjoj liniji odluke Ustavnog suda se moraju poštovati. Ova odluka je dobre vijesti za druge šumom bogate općine u kantonu koje su bile godinama diskriminirane. Ne pristupe li kantonalne vlasti izmjeni zakona u 6-mjesečnom roku, zbog čega bi ga Ustavni sud Federacije stavio van snage, gotovo sva nadležnost za šume pripala bi općinama.